moj rodni kraj. U petome nastavku. U njem živjeti pravi je raj. To je moj rodni kraj. Svira je za ljubav, nije ni za novac. Ti neki bohemi grada falu. Jednako kao i ljudi ispred svojega vremena. Učeni original. Nota bene, bečki doktor povijesnih znanosti. Kao jedan Don Quixote. O dubrovačkim originalima, bohemima i osobenjacima. Storije o neponovljivima. U srijedu u 21 sat na Prvome.